Centar za mlade Grabriki ovaj mjesec nudi pregršt aktivnosti među kojima su i neki noviteti. Osnove programiranja nudi mladim osobama do 30 godina snalaženje u programskom jeziku i kreiranje jednostavnih algoritama. Stare nove radionice kao Hengaonica klub za zapošljavanje mladih samo su dio programa koje nudi Centar za mlade u Grabriku. Infokafe završio je s radom, ali dolaskom novih volontera ponovno će se otvoriti mogućnost za nastavak ovog projekta. U Centru za mlade Karlovac Veljača nudi pregršt aktivnosti. Osim stalnih programa za mlade koji su dostupni tijekom cijele godine, centar nudi i neke novitete. Uvod u programiranje namijenjena je mladim osobama od 15 do 30 godina. Odvijaće će se dva puta na tjedan i to pet tjedana u nizu. Mala škola informatike ima za cilj polaznike upoznati s osnovama programiranja, izradom jednostavnih algoritama što će mladima koristiti u daljnjem životu. Druga od aktivnosti je hengaonica, to je ono novo stara aktivnost koja je isto tako namijenjena uh, svim mladima. Uh, njen cilj je ustvari da ukupi mlade, da se druže, da, da igraju nekakve društvene igre i ona se nama pokazala kao jedna od stvarno dobrih aktivnosti iako ispočetka nismo vjerovali da će mladi biti zainteresirani. Znači svaki utorak u 20 sati uh, može se doći ovdje, odabrati određene igre i igrati sa, sa ostalima korisnicima koji su ovdje. Riječ je o opće poznatim društvenim igrama kao što su Jungle Speed, Pictionary, Nintendo, Picado i sl. U završnoj fazi je i klub za zapošljavanje mladih gdje je trenutno predzajnja grupa polaznika. 12 osoba imat će prilike kroz tri tjedna saznati kako aktivno tražiti posao, kako se prezentirati poslodavcu, kako napisati motivacijsko pismo, svoj CV, a tu je i simulacija razgovora s poslodavcima u svakoj grupi nam dolazi po jedan poslodavac gdje onda u stvari pričam mladim osobama na koji način prezentirati, što je ono u stvari što poslodavci traže od od osobi koju žele zaposliti. Klub za zapošljavanje mladih prvi je projekt kao takav centar za mlade Karlovac, a polučio je vrlo uspješne rezultate. Zapošljavanje polaznika u stalni radni odnos. Partner u projektu je Zavod za zapošljavanje Područnog ureda Karlovac. Osobe koje završaju ovaj ciklus radionica mogu biti još tri mjeseca pod monitoringom HZZA čime se može pratiti uspješnost pronalazka posla polaznika radionica. Okay. Info kafe je aktivnost koja je nažalost sada završila, zato jer su je vodile naše dvije IVS volonterke koji su završile svoju volontersku službu ovdje kod nas u Karlucu, a cilj te radionice u stvari bio upoznat mlade Karlučane sa oni koji žele otići na, na IVS negdje van Hrvatske, upoznati ih u stvari sa onim praktičnim stvarima, kako je to, šta se očekuje od njih, kako se uklopiti u sredinu i tako dalje. Već prvo Gožujka centru se pridružuje dvoje novih volontera koji će nakon određenog vremena ponovno organizirati Infokafe, se Sve veći interes mladih Karlovčana za volontiranjem u inozemstvu jer ta aktivnost u sklopu Erasmus Plus programa namijenjena je mladim osobama u svrhu učenja.